Moščenička Draga prošlog je vikenda bila središte zabave za velike i male. Održana je regata tradicijskih barki na jedra Mala barka, štori od mora. Od male regate prije 14 godina, ova se manifestacija pretvorila u trodnevni festival na temu pomorstva i ribarstva. Promijenilo se to da smo krenuli od skromnog broja barki i da smo danas narasli ovdje na najveću regatu na sjevernom Jadranu. Dakle, imamo prijavljeno 31 barku, još nekoliko njih u najavi. To je samo pokazatelj da se kontinuirano, vrijedno i temeljito radi i na neki način je smotra tradicijskih barki na jedra postala glavna manifestacija u cijelom spektru zbivanja u Moščeničkoj Dragi 12 mjeseci. Dakle, ovo je zapravo ona esencija, bit događanja koja privlači naravno najviše ljudi. Manifestacija je prigoda za upoznavanje lokalnih vrijednosti vezanih uz pomorsku baštinu, a sve kao dio današnje turističke ponude destinacije. To je dio našeg identiteta i te stvari se ne smiju zaboraviti. Naša djeca to moraju na neki način nastaviti baštinit, kao što smo to mi baštinimo od naših roditelja, odnosno naših nonića. Ali evo, mi imamo već veliko tu iskustvo i vjerujte mi, ti turisti koji dolaze iz te velikog svijeta, Europe, oni uživaju u ovome i oni prepoznaju tu autohtonost. Pogotovo ljudi iz velikih mjesta gdje oni su jednostavno izgubili te neke osjećaje za to nešto. Turisti su jako znatiželjni, puno pohoda ove manifestacije, apsorbiraju tu našu primorsku bit. A za nas lokalno u svakom slučaju je važno jer se lokalni ljudi zadržavaju na ovakvim temama i to je jedno okupljanje svih nas. Tako da riva je mjesto života, to je naš glavni zapravo trg, pogotovo sada proširena, i ono što se događa na rivi se zapravo održava i u cijeloj općini. Jako puno ljudi se u zadnjih 10 godina odlučilo i obnoviti svoje barke i regatavati. Tu treba ne samo jedan, dva broda, treba doći društvo, treba doći štorija od mora, treba zajedno zapivat pjesmu, treba sest, treba zakantat, treba jidrit, i treba se izvrnut u more. A to je sve Moščenička Draga, jedan mali gradić tu gdje puše sa svih strane, uvek kad god dođem. I ove godine manifestacija pisala štorije koje će posjetitelji dugo pamtiti. Događaj je bilo za svačiji ukus. Izložbe, svirke, te razne radionice za sve uzraste. Znači, najprvo zabodemo jarbol u donji dio, onda napravimo jedro, provučemo štapić i na kraju to zavežemo. I onda ćemo poslije obojati. Izrađujemo jednu iglu za krpanje mreže, ali divovsku. Znači, ovo je prava igla, mi radimo jednu veliku, tako, ona će u stvari služiti kao putokas. Pripremili smo drvo, sad to dečki obrađuju, onda ćemo ju ovako malo zaobliti, tako da bude onako malo anatomska, i onda ćemo ju poslije pofarbati i izložiti. Na svečanom otvorenju predstavljena je diorama tradicijske brodogradnje iz ciklusa tradicijski zanati autora Zdenka Velčića. Bavim se slikarstvom puno godina, već mnogi od vas znaju to, ali prije jedno 10 godina sam počeo sa tim dioramama kojima želim obraditi. Prvi dio je biologija, znači biljke i životinje, male životinje našeg kraja. A sad sam zadnjih par godina prešao na diorame koje obrađuju naš način življenja, tradicijski način življenja. Pa ovo je 6. diorama, prije toga je ekonoba, ovce i tako dalje, razni vidovi poljoprivreda. A ovo se baš poklopilo sa ovim trenutkom da sam završio ovu dioramu koja obrađuje izradu kornetskog guca. I baš mi je drago što sam to baš uspio za ovaj svečani trenutak napraviti. Posjetitelji su se složili da su igre ipak bile najzanimljiviji dio programa. Potezanje konopa nekako najviše. Je potezanje konopa ipak. 5,
4, 3, 2, 1, sad! Svaka čast za političku ekipu. Pune ruke posla imali su i zaposlenici interpretacijskog centra ribarske i pomorske baštine Kuća od mora. Posjećenost je tijekom manifestacije dosta velika, ljudi su zainteresirani, puno njih nije bilo u prilici da posjeti ovu jedinstvenu kuću mora u Mošinjičkoj Dragi, te ulaze i razgledavaju i uživaju u svakom elementu ovoga muzeja. Na prvoj etaži možete vidjeti sve o ribarstvu, nekada u povijesti, a ja ih provodim kako to i danas izgleda. Na drugoj etaži možemo vidjeti sve o pomorstvu i brodogradnji, tradicijskoj brodogradnji naravno. Mi smo dobili 2016. godinu u Mošćiničkoj Dragi interpretacijski centar Kuća od mora, koji je zapravo bio pilot projekt i na neki način smo pokazali kako ta naša mala mjesta mogu i zaslužuju to, i nakon toga kroz projekte Mala barka 2, kroz Arku Adriatiku, sad ih već imamo 5-6 na Kvarneru. Mošćinička Draga baštini ribarsku i pomorsku tradiciju stoljećima, a danas vrlo uspješno stvara atraktivni turistički proizvod temeljen na toj baštini i njenoj revitalizaciji. Zaista ovakve manifestacije itekako doprinose identitetu naše županije. Mi jesmo pomorska, brodograđevna, ribarska županija sa dugom tradicijom. Zato nas veseli, evo, da kroz tri evropska projekta koja su upravo bila posvećena toj našoj baštini i sada nakon završetka nastavljaju se ovakve manifestacije. Veseli nas da kako pratimo dolaske gostiju na destinaciju, iz godine u godinu imamo sve veći broj gostiju koji nekako ciljano pokušavaju doći i vidjeti ono što je tradicija ovoga kraja. Volim reći da strancima ne trebaju prevoditi ovakve stvari, da oni vole tu izvornost doživjeti. Gotovo nas niko ne pita da im prevedemo sve ovo što radimo, dosta je vidjeti. Prošlog je tjedna umijeće gradnje i plovidbe tradicijskim barkama Kvarnera uvršteno na listu nematerijalne kulturne baštine Republike Hrvatske. Molim vam jedan pjesak za to. Dakle, od 2019. godine i kroz projekt Mala barka se borimo za to. Dakle, i uspjeli smo to napraviti. Vodeći partner je bila Primorsko-goranska županija. Dakako, turistička zajednica Kvarnera je bila tu, ali oni koji su napisali tu prijavu i koji su se za nju izborili su Pomorski i povijesni muzej Hrvatskog primorja iz Rijeke i naša koordinacija. Ono što treba posebno reći, dakle, tu smo mi pokazali tu povijest, ono što smo imali. Međutim, to se ne dobiva ako to ne živi. A kod nas to živi. Večer je kulminirala s motrom tradicijskih barki u plovidbi sa svjetlosnim efektima i uz pratnju glazbe. Brojni posjetitelji uživali su u bogatom programu. Po mom izboru, to je jedan od najboljih festivala mora na Jadranu, je najbogatiji po događajima, a isto tako vrlo profesionalno pripremljen, pa mislim da bi ga mogli gledati i naši, moji, slovenski, a i moji kolegi u Hrvatima, i nekako se malo mi kažemo šikat po tom programu. Glude nezaboravno. Very nice here. Mošćinička Draga. Perfect. Predivno. Nikad lepše. Ako niste još bili na ovoj fešte, obavezno pridite. Kompletna organizacija, ova regata je, ja vajk rečen, finale Lige prvaka u nogometu, a je Mošćinička Draga regata. To je perverzija. Svaka čast organizatorima. Vidi se da ulažu u barke, u sve. Svaka čast, jako lepo. I svake godine bolje i bolje. Divno je, osjećamo se fantastično. Prelepo. Ne može biti bolje. Živ sam, zdrav sam, normalan sam, koliko mogu biti. To je organizacija i odlična. Imaju puno ovih malih radionica i tako. I lijepo je, daleko od toga. Odlična atmosfera, evo, pa vidite i sami da je sve veselo i dobro organizirano. A kako i priliči svakoj dobroj fešti, večer je zaključena vatrometom.